Osim osnovne ideje da osvježimo ovaj prostor, prostor ispred slačionice Dinamove prve momčadi, želja nam je bila da unesemo i dašak Dinamove povijesti, da ga oplemenimo sa fotografijama, ali i citatima onih igrača, onih Dinamovih legendi koji su zapravo kroz svoju karijeru i kroz sve ove desetljeća stvarali Dinamovo ime, stvarali i povijest ovoga kluba. Na neki način, kao što vidite kroz ovaj hodnik kada i prolaze igrači, a igrači suparničke momčadi, ovo možemo na nekoj razini smatrati čak i špalirom od Dinamovih legendi. Dakle, prilikom izlaska na sami teren i domaći i suparnički igrači prolaze kroz špalir onih igrača koji su zapravo stvarali Dinamovu povijest. Uz same fotografije i uz same poglede zapravo Dinamovih legendi koji prate današnju generaciju, onaj ko želi može svrnuti pogled i na jedne doista zanimljive citate koji su zapravo i neka poruka starijih generacija mlađim naraštajima. Mislim da je jedna ovo sjajna ideja i da neću biti sudac nekakav kriterij, ali ovo što vidim u hodniku, mislim da je to dobar izbor. I jako mi se sviđa, Dinamo grb je u prvom planu. Neko je skužio da sam ja dešnjak, pa su ipak stavili izvođenje nekako prekida ili desnom nogom. Ljepše mi je bilo preći 3-4 nogometaša i nekom odigrati. Tako da taj može. Bio sam ispunjeniji, zadovoljniji ili centrirati nekom na glavu. Danas moj dragi prijatelj Kranjčar, kojeg smatram jednim od najboljih igrača Dinama, kaže da ga jako još boli vrat od toga koliko sam ga puta pogađao u glavu. Ja bi trebao biti apologeta onog što je bilo prije, međutim ne slažem se. Danas je puno nogome dinamičniji, brži, kondicijski zahtjevniji igrači donose takove odluke u dijeliću sekunde da sam ja oduševljen. Ipak je prije bilo sporije, bilo je puno više vremena za donošenje odluke.